Glava 10. Od mrtvih muha usmrdi se i pokvari ulje apotekarsko, tako od malo ludosti, cijela mudrosti i slavi. Srce je mudromu s desne strane, a ludomu je s lijeve strane. Bezumnik i kad ide putem, bez razuma je i kazu svima da je bezuman. Ako se podigne na te gnjev onoga koji vlada, ne ostavljaj mjesta svojega, jer blagost uklanja velike grijehe. Ima zlo koje vidjeh pod suncem kao pogriješka koja dolazi od vladaoca. Ludost se posađuje na najviše mjesto i bogati sjeda na niskom mjestu. Vidjeh sluge na konjima, a knezovi idu pješice kao sluge. Ko jamu kopa, u nju će pasti. I ko razvaljuje ogradu, uješće ga zmija. Ko odmiče kamenje, udarit će se o njih. Ko cijepa drva, nije miran od njih. Kad se zatupi gvožđe i oštrice mu se ne naoštri, tada treba više snage, ali mudrost može bolje opraviti. Ako ujede zmija prije bajanja, ništa neće pomoći bajač. Riječi iz usta mudroga ljupke su, a bezumnoga proždiru uste njegove. Početak je riječima usta njegovih ludost, a svršetak govoru njegovu zlo bezumlje. Jer ludi mnogo govori, a čovjek ne zna što će biti i ko će mu kazati što će poslije njega biti. Lude mori trud njihov, jer ne znaju ni u grad otići. Teško tebi zemljo kad ti je car dijete i knezovi tvoji rano jedu. Blago tebi zemljo kad ti je car plemenit i knezovi tvoji jedu na vrijeme da se potkrijepe, a ne da se opiju. S lijenosti ugiblje se krov i s nemarnih ruku prokapljuje kuća. Radi veselja gotove se gozbe i vino veseli žive, a novci vrše se. Ni u misli svojoj ne psuj cara, ni u klijeti u kojoj spavaš ne psuj bogatoga, jer ptica nebeska odnjeće glas i što krila ima dokazat će riječ.